Dobrodošli na kanal Vijesti istine. Ovdje na ovom kanalu ćemo iznositi istinu i samo istinu, donoseći istinite vijesti svakodnevno. Danas ćemo iznijeti nekoliko stvari o karbonskom otisku koji želi da se nametne čitavoj planeti od strane bolesne elite. Dobrodošli u vijesti. Ovdje na ovoj slici vidimo kako banka u Španiji već pravi karbonski otisak svojih klijenata. Ako platite sa karticom ili prebacite novac preko Swifta, banka će znati za šta je to i koliko ste upravo proizveli CO2 kupujući nešto. Pa tako, na primjer, ako odijete na benzinsku i natočite gorivo, banka će znati koliko ste natočili i koliko je to CO2 i bit će zabilježeno sistem i na vaš račun. Ili ako kupite neku stvar, odjeću ili nešto od tehnike, banka će znati koliko je to CO2 i to će se dodati na vaš račun za CO2 i to će se na kraju morati platiti. Sve evropske zemlje već imaju cijene po kojoj plaćaju CO2. Plaća se u tonama. Nećete imati ništa i bit ćete sretni. Naravno da nećemo imati ništa kad nećemo moći da platimo bilo šta. Sve će koštati puno više zbog poreza na CO2. Primjer broj 2 je aplikacija Klarna. Na ovoj aplikaciji imate opciju da platite sa odgodom, što znači da možete stvari kupiti danas, a platiti tek za mjesec. Što dođe zgodno svima nama kada nam nešto treba hitno ili kada nismo jednostavno pri parama momentalno. Ili jednostavno prvo želimo neku stvar probati prije nego što je kupimo. To je sve super, ali kao što vidite na ovom videu, ova aplikacija ima jedan problem. Bilježi sve što naručite i bilježi koliko je CO2 bilo potrebno da se proizvede nešto što ste vi naručili i naravno platili. Pa ovdje imamo primjer da je za ovu kremu bilo potrebno 26 kg CO2 da se proizvede, a za kupovinu i zare bilo je potrebno 10 kg. Aplikacija bilježi za svaki mjesec i za svaku narudžbu koliko ste potrošili CO2. I onda imate ovdje kako aplikacija poredi neke stvari koje trebaju manje CO2, da se proizvedu od nekih drugih stvari koje trebaju više CO2. Pa tako, na primjer, kaže govedin treba 60 puta više CO2 da se proizvede nego graška. I onda kaže kako je bolje kupovati online nego ići u neku radnju ili neki shop kupovati zato što vam treba auto, trošite CO2 i zato što vam treba kao i bus i opet trošite CO2. I na kraju kaže aplikacija kako bismo trebali preko nje u stvari pratiti koliko trošimo CO2 na mjesečnom nivou i po svakoj narudžbi. Što reći na to, osim da karbonski otisak je već tu, nego se samo čeka prava situacija ili pravo vrijeme kada stvari postanu još gadnije, pa da nam oni opet ponude rješenje za naše probleme, pratijeći šta sve radimo i na kraju da li dišemo previše. I za kraj još jedan snimak iz Kine. Ja se samo nadam da mi ovo ovdje sebi nećemo dozvoliti. Moramo se probuditi, ljudi.